Wow. Pjesnik Miroslav Lavić napisao je mnogo pjesama koje su učenici prigrlili čisto kao svoje, u kojima su se pronašli ili barem prepoznali. Učenik saobraćajne škole iz Tuzli, Rijat Gvozden, prepoznao je u pjesmi drugarska pjesma stihove kojima će pobijediti u recitovanju i doći do ovog trenutka. Pozdravimo ga. Ništa ti ne razumiješ, moj najrođeniji blesan. Uobraženi prinče što te je život razmazi. Da znaš kolike sam noći usnemirene i besane drhtao kraj tvog uzglavlja. Pokrivao te i pazio. Ti si za mene još uvijek parče tek rođenog mesa. Onaj musako što vrišti i cijelu kuću potresa. Ja sam te ljepoto moja naučio da hodaš. Svima sam plaćao piće kad su ti zubi nikli. Ja sam ti dao život. Nije te donijela roda. A sada smo se odjednom jedan od drugog odvikli. Kao da sve što kažem zaista ne razumiješ. I kao da sve što umijem ti triput bolje umiješ. U redu, pametna glava. Ja sam te ljuljao, kupao, ponosio se tobom. Nemušte riječi sricao i dosta svoje mladosti zbog tebe sam prohlupao. I kad je u svijet trebalo, nisam se zbog tebe micao, nego sam samo sjedio moj nad uvenkom, mili, da bi ovaj tvoj život i dani valjani bili. Danas, kad rođendan slaviš, sve ću svećane torte pobacati kroz prozor na užas rodbine cijele. Ti znaš, ja sam tvoj otac. Mi smo od takve sorte što ne smije da zadrti kad odapinjem strijele. Možda još nije kasno. Jednom se mora sve reći. I drugarski, i tužno, i grubo, i srneći. Propustio sam godine, ispustio te iz ruku. Sve tvoje slabe ocene moljakanjem sam riješio. Vječito sam se svađao kad te drugi istuku. Bio si moje mezinče i tu sam najviše pogriješio. 14 je godina i zar te stvarno ne vrijeđa da stalno za tebe podmećem i dušu, i glavu, i leđa. Hoću da jasno kažeš kad misliš da budeš muškarac. Zar treba i sutra da rješavam sve što ti odrasno fali? Tata, škripi u braku, na poslu. Daj za džeparac, a ja ti i dalje pomažem jer te volim i šalim. Ne čestitam ti rođendan, mi smo se uzalud borili i stvarili smo čuda. A ništa nismo stvorili. I evo, danas ti dajem riječ roditeljsku i mušku. Ako ne postaneš čovjek na ovoj tek započetoj čarobnoj stazi života, moram ti razbiti njušku, makar oženjen bio, makar u 35. Nikad te tukao nisam, to za dječake nije. Ali sutra odrasli priče, vidjet ćeš kako se bije. Želio bih samo, ako mogu, ako mi dozvoljavate, da se sjetim svoga oca i majke i ovo sam zadnji čin.